ko čemu ovo je ostavi celu emisiju samo o jedanju i o hrani. Ne znam šta mu je. Ajmo sad na ozbiljnu temu. Ivica Dačić je povodom nedavne posete za zemljama Centralne Azije, Tadžikistanu, Uzbekistanu i Kirgistanu, rekao da nijedna od tih Srbiji prijateljskih zemalja nije priznala takozvano Kosovo, a da je on prvi šef diplomatije u istoriji Srbije koji je tamo otišao. Dačić se zapitao da li Priština očekuje da predstavnici Srbije idu da lobiraju za priznanje nezavisnosti. Nismo mnogo ni razgovarali o Kosovu i Metohiji, rekao je šef srpske diplomatije. Iz Prištine su Dačićevu posetu već protumačili kao lobiranje da spreči članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama i to, kako je rečeno, pod ruskom sferom delovanja. Odgovore na ova i druga aktualna pitanja postavit ćemo našem gostu, Ivici Dačiću, ministru inostranih poslova Srbije. Dobro jutro, dobro jutro i dobrodošli. Bio nam je Perišić, profesor Perišić, u prvoj temi rekao je da je popio 4 kafe dok nije došao u ovu emisiju i da je kafa odlična za zdravlje. Evo, zato Ivica i za zdravlje. Ne, ja uvek insistiram kad dođem tako negdje da imam kafu, tako da... Super, hvala vam. Nek vam je prijatno. A znate šta, ovo što je Vek je rekao malo pre, znači, nažalost, tačno je da sam ja prvi šef diplomatije koji je otišao u te... Zašto nažalost? Pa nažalost, zato što nismo do sada išli. A da? Jer to je prosto nevjerovatno, znači imate, tu je 5 zemalja Centralne Azije. Ajde, Kazahstan smo išli. Ali Turkmenistan... Zato ovog puta nije bio u planu. Nije više, znači, ali Turkmenistan, što nisam stigao da obiđem, znači Turkmenistan je još ostao, ali taj Tadžikistan, Kirgistan i Uzbekistan niko nikada od naših nije bio. A to su stvarno zemlje koje su nama izuzetno naklonjene. Mi nemamo s njima nikakvih nekih sporova. Oni ljudi malte ne kažu pa gde ste do sada i tako dalje. A sad to da li treba da sjede ili ne? Pa Blinken je bio pre mesec dana. Tako je. Obilazio Centralnu Aziju. I sada ovi iz Prištine se ljute što sam ja išao tamo. Pa neki šef kabineta, neki Berim Valja, kako se zove, on osudio kao to. Jeste, ako ste pratili, on je rekao i za Vučića da treba da mu se uvedu sankcije, mislim. Tako da, to je, očigledno je da oni sada misle da je zabranjeno da mi sada idemo i da pričamo o našem teritorijalnom integritetu i suverenitetu. To je prosto nevjerovatno da dok oni svuda idu i pričaju o tome kako treba da postanu članovi Saveta Evrope, Ujedinjenih nacija i svega ostaloga, sad oni nešto nama zameraju. Ali dobro, to je njihova stvar. Ja mislim da tu ima i drugih tema, a ne samo Kosova i Metohije, znači kad pričamo sa tim zemljama, jer znate, na primjer, Uzbekistan je zemlja koja ima 35 miliona stanovnika. Ogromno. A naši privrednici ovde, ja to nisam ni znao, su mi skrenuli u pripremama za sednicu. Ja mislim da imamo radnika ovde. Pa to, vidim da naši su izuzetno zainteresovani za radnike iz tog regiona. Baš iz Uzbekistana. I kažu da je to država organizovano kod njih radi. Ona priprema ljude. Ako im vi kažete da vam trebaju radnici, ne znam ja, iz neke oblasti, oni uzmu pa tamo na državnom nivou i moju agenciju koja se time bavi, priprema, školuje te radnike nekoliko meseci. Imate podatak koliko ih u Srbiji? Pa nema ih puno, negde 600-700, ali to je isto značajan broj, zato što nije se desilo da nijedan, znači nisu to ilegalni migranti. Pa sada da dođu ovde kao da rade i onda negde pobegnu. Tako da ja, na primjer, nikad nisam smatrao da je to nešto posebno pozitivno, što treba dolaze radnici iz drugih zemalja. Ali sam shvatio da je to problem globalnog sveta, odnosno radne snage i da je to znak da smo se ipak razvili, da tako kažem, da smo došli do nekog nivoa kada su nam potrebni radnici iz drugih zemalja. I eto, to je, na primjer, jedna od tema koja je svakako bila, ali pazite, oni su ljudi koji imaju svoje potrebe, imaju svoje viškove, znači oni proizvode nešto što mi nemamo, mi proizvodimo nešto što njima treba, tako da mislim da su to ogromni kapaciteti za dalji razvoj naše saradnje. A u ostalom, prijateljstvo treba negovati. Znate šta, mi smo možda ste vi svesni toga, a to je da, znate, kad je nekome prijatelj, vi ga podrazumevate da vam je prijatelj. I čak i ne komunicirate mnogo sa njim. I kad vas zove, vi kažete, aj, dosadan je ovaj, zove stalno i tako dalje. Mnogo vam je ponekada važnije da se dopadnete vašem neprijatelju. I češće imate kontakt sa neprijateljima, odnosno protivnicima, nego sa prijateljima. Ili onima koji donose odluke ili koji mogu da utiču. Znači, u ovom trenutku nam mislim da je potrebno negovati prijateljstva, kao i u svakodnevnom životu. A ta optužba da su ipak ovo zemlje pod ruskom sferom uticaja? Ma nije to baš tako. Zato što, znate šta je tu sada? Kad se raspao Sovjetski savez, on se raspao na 15 republika. Međutim, te zemlje Centralne Azije su zemlje koje su negde, znate kako je njima. Oni su, s jedne strane je Kina, sa druge strane je Rusija. Tu je put svile, znači nekada išao. Onda ovamo dole imate Afganistan. Znate šta to znači? Onda ovamo sa druge strane imate zapadne zemlje i asiatičke države koje žele da budu prisutne u tem regionu. Znači, oni balansiraju tu negde, ali nisu to zemlje koje su direktno članice sada nekih ruskih organizacija i nisu pod ruskim uticajem, kao što se može reći za Belorusiju. Da. Gospodine Dačiću, prošli put kad ste bili, rekli ste nam ekskluzivu. Jeste pričali o Kosovu. Jeste pričali o Kosovu. Pričali smo o Kosovu. Rekao sam ti u najavi da je, citirao sam Dačića, gdje je rekao, malo smo pričali o Kosovu. Zato što oni nemaju tu šta da... To si ti rekao, ja hoću da kaže on. Pa slušajte, nema šta da pričamo kad oni imaju svoj stav o tome. Oni znaju sve to dobro, oni su iz Sovjetskog saveza, znaju da je bilo 15 republika, znaju da je Jugoslavija bilo 6 republika. I drugo, oni između sebe imaju, znači sada unutar te Centralne Azije, to je između njih toliko veliki naboji, ali to je sve teritorijalni. Ima tu nekih problema s granicama? Kako nema? U Tadžici, Uzbeci, Kirgizi, tamo, ovamo. Znači, znaju oni dobro šta je to šta i oni nama kažu nemaju oni nikakve dileme, tako da mi tu nemamo stvarno nikakve potrebe, nešto puno da oko toga pričamo. Mi smo saznali iz, kako kažu, dobro obaveštenih diplomatskih izvora i vi ćete to sada nam kažete ekskluzivno za Tanju, da vam predstoje važne posete jednoj evropskoj zemlji, jednoj preko Atlantika, pa vas molim, recite o čemu je reč. Pa znate šta, imamo ova nedelja posle Vaskrsa je cela opterećena veoma važnim diplomatskim aktivnostima. Znači, mi smo imali jednu veoma važnu stvar, to je bila poseta ministra iz Španije. Španije, da, neki dan. To je veoma bitno, zato što Španija nam je, kako bih rekao, kamen temeljac naših stavova i odnosa unutar Evropske unije. Jer ove zemlje koje žele da propagiraju Kosovo, one uglavnom sada idu i pričaju zemljama koje nisu priznale. Šta sad vi pravite probleme, nećete da priznate Kosovo, morate da budete mekši i tako dalje. Španija i Kipar su najtvrđi u tome. I ja mislim da baš zato je i veoma važna ta poseta ministra iz Španije, da tu eventualno ne bi došlo do nekih... Naravno, mnogi će sada reći da je to zbog nekih španskih unutrašnjih pitanja, ali slušajte, svaka zemlja ima svoje Kosovo, pa nisu baš tako zemlje čvrste, zato što misle da se to neće odnositi na njih. Evo, samo da vam kažem, Somalija. Ja kad sam bio tamo, a to je bilo, to sam već više puta pričao, da smo pod bombama dolazili tamo i maltene 13 ljudi poginulo na ulazu tu, sve to. To je tako. I sad oni kažu, pa mi smo priznali Kosovo. Mi nismo priznali Kosovo, kažu oni. U početku, kaže, mi poštujemo teritorijalni integritet. Ja kažem, kako bre niste priznali? Po mojim podacima priznali ste tada i tada. A kaže, čekajte da proverimo. Kaže, jeste neka prelazna tehnička vlada, ali kaže, mi smo poništili njene odluke posle toga. A kaže, ovo niko nije poništio. Dobro, rekao, ako vi nećete to, mi ćemo onda da priznamo Somaliland. A Somaliland je deo Somalije koji se proglasio nezavisnost još pre 20-30 godina. Oni kao, pa nemojte, kako sad ovo, ono... Znači, pazite, svako ima neke svoje probleme. Tako da, stav Španije nam je veoma bitan i oni su to rekli i predsjedniku i Kipar će isto tako to reći. Znači, nadamo se da će i ove tri zemlje ostale... I šta sledi sad? Znači, da oni neće menjati svoj stav. Sljedeća stvar koju imamo jeste... To sutra moram da rešim i preko sutra, da li ću ići u Strasburg u utorak, zato što je 20 godina od prijema u Savet Evrope. Međutim, paralelno sa tim, neke zemlje u Strasburu pokušavaju da donesu odluku da se pokrene procedura o članstvu Kosova. I znate šta, to nas veoma iritira i pogađa. Ne možete vi nas da zovete da mi dođemo 20 godina, obeležemo 20 godina, a sutra dan da primate Kosovo. Mislim, to je uvredljivo za Srbiju. I onda 20. Znači, to je 18. i 20. je dogovorena moja bilateralna poseta Francuskoj. To je veoma bitno, razgovor sa ministarkom spoljnih poslova. Veoma je bitno da držimo tu, ona nije bila do sada u Srbiji, ja ću svakako insistirati da dođe u posetu. Nakon toga dolazi, da, a u stvari 18. Strasburg, 19. dolazi ministar iz Švedske, koja je predsjedavajuća Evropskom uniju, znači Bilstrom, u Beograd. 20. idem u Francusku, a 27. je sjednica Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija oko Kosova. I to je sada posebno zanimljivo sve to, zato što se desilo da u ovom mesecu, a inače mi imamo tamo dogovor, oni su, to je ranije bilo 4 puta godišnje, pa 3 puta godišnje, sada je 2 puta godišnje, ovi sa zapada, oni stalno pokušavaju da to što više smanje, ali se sada desilo da je to u mesecu kada je Rusija predsjedavajuća. I sada Lavrov hoće da dođe lično da predsjedava sjednicama Saveta bezbjednosti i ne znam da li će dobiti uopšte vizu. Ne znam da li je zainteresovan za ovu sednicu, ali za neke sednice je najavio da će doći da... Pa je moguće da dođe do takvog međunarodnog skandala sad. A nije to ništa novo, to Amerikanci stalno rade. I kad je bilo manje razloga nego što je agresija. Neće da mu daju bilateralnu vizu. A zamislite kakva je to ironija. Naprimjer, sad kad pričamo već ovako generalno, pričamo o Međunarodnom krivičnom sudu koji je sada postao ponovo aktualan zbog Putina. Amerikanci inače imaju ogromne zamerke na taj Međunarodni krivični sud. Znači, apropo viza, nisu hteli da daju vize sudijama za Ameriku. Zašto? Zato što napadaju Ameriku, hoće da suda američkim građanima. A sad kad su krenuli protiv Putina, sada su oni heroji. Tako da, eto koliko je to sve licemerno. Oni kao formalno ne priznaju taj sud, nisu rimski. Ne priznaju, oni nisu potpisnici kao ni Rusija, ni Kina, čak ni Ukrajina. Gospodine Dačiću, Ukrajina se sada pridružila, rekla da bi htjela da se pridruži, da bi moglo da važi na njenoj teritoriji. Inače, ne bi bilo uopšte moguće. Protiv svih na njenoj teritoriji. A je li uobičajno da ministar spoljnih poslova predsjedava sednicama saveta? Može i premijer, može predsjednik. Saveta bezbednosti. Obično to radi onaj ambasador. Pa jeste, ali oni, na primjer, zakažu neku temu, mogu da zakažu temu koja nije iz svakodnevnog rada, tako da se dešava. Jedna od zanimljivih opaski je, pošto je sada praznična atmosfera, pa mogu malo i da pričam iz sfere diplomatije, je ta da kad je Indija bila predsjedavajuća, posle ne znam koliko godina, i došao je ministar da održi govor i on je krenuo da čita govor, ili da li je bila predsjedavajuća ili je postala članica, pa je ministar došao i onda je počeo da čita govor i negde na sredini govora su ustanovili da on u stvari čita portugalski govor, jer u međuvremenu dok su trajalo, oni su delili one govore i sad on nije obratio pažnju, a ovi mu nisu iz službe. I on, dok nije on čitao, ma niko ništa nije reagovao i na sred govora samo ustao ambasador i on mu zamenio. Naravno, ambasador je platio cenu, njega su skinuli, ali... Dakle, sad zvanično samo 2 puta godišnje Savet bezbednosti. I to smo jedva se izborili za to. Hteli su da ukinu. Hteli su da ukinu potpuno. Naprimjer, mi smo od onda došli... To beše drugi put, idemo u septembru. Ja nismo imali šta, pa smo rekli, čekajte čovječe, na šta to liči da sada posle ovoliko godina imate 2 puta godišnje u Bosni i Hercegovini. a da ne date da bude o Kosovo. Pa čekaj, kakva je to sada nesrazmjera? Zašto sada ima o Bosni i Hercegovini? Šta sada u Bosni i Hercegovini se dešava? Da li je neki rat ili šta? Mislim, ali to je sve tako. To su sve politički interesi. To je... Nažalost, mislim, čisto da bi se naša očekivanja od svega toga svela na realna. Znači, taj Savet bezbednosti nije... ne predlažu se neke rezolucije da se tu usvoje. To je redovna sednica koja se bavi izveštajem specijalnog predstavnika generalnog sekretara, odnosno radu UNMIK-a, KFOR-a i svega ostaloga. I tu se iznose stavovi. Ova gospođa će doći, je li tako? Ova šefica. Zijada će doći, da. Jeste, i ona će podneti izveštaj. Ona će podneti izveštaj. S druge strane, doći ću ja i doći će u smislu građanina, što bi rekli, neko iz Prištine. Pa oni ih tako predstavljaju tamo. Dobro, u smislu građanina, to mi se sviđa. Jeste. I sada mi to pričamo tu i svako iznese svoje viđenje od 15 članica Saveta bezbednosti. Obično se tu dese replike, a te replike su uglavnom između nas, odnosno mene i tog ko dođe. I ranije je bila ona, dok sam ja bio ministar, bila je ona Čitaku, kako se zvala. Jeste. Vljora. Da. Beše Vljora Čitaku i tu se završi. Nema tu zaključaka, znači sada, ali je dobro barem da se čuje to. Ali se formalno usvaja izveštaj. Ništa se ne usvaja. Pa dobro, ali važno je biti tamo. Ne, važno je da ta tema bude, zato što je važno da, ali apropo svega toga što naprimjer, Dveri su negdje pričali da mi ništa ne radimo, da treba da iskoristimo, da mi spavamo, da odano. Znači sada vi ne možete, ljudi ne razumeju da to nije sada tako, da, naprimjer, ta tema sada nije tema broj 1, da se sve tamo gleda kroz Ukrajinu, da se tamo gleda, da sve se, tamo ne može da se usvoji sad trenutno ništa. Mi sada imamo druge organizacije, kao što je OEPS, naprimjer, gde u svu nesreću Severna Makedonija je dobila da predsedava ove godine, na primjer. Znači, ja sam predsedavao u ime Srbije 2015. godine. Znači, mi smo nekako uspevali da pravimo te, da balansiramo. Sad ne može usvoji ni jedna odluka. Znači, ne može se usvoji čak ni odluka ko će da bude sljedeći predsedavajući. Znači, toliko je, usvaja se konsenzusom. S druge strane, u Ujedinjenim nacijama, u Savetu bezbednosti, znate da 5 zemalja ima pravo veta. I šta sad možda donesete? Kakvu vi odluku? Ako Rusija nešto predloži, ovi zapadnjaci stave veto. Treba 8 glasova u Savetu bezbednosti, ali da ni jedan protiv... 9, ja mislim da treba. 9. A dobro, a kad smo kod Saveta bezbednosti, samo jedno pitanje. Često od ove pro-kremaljske opozicije čuje, a i vladajuća većina optužuje prethodnu vlast. Dobro, vas dvojica se primjer nacionalnog pomirenja. Ne, ovako. Vratite pregovore o Kosovu sa Evropske unije u Savet bezbednosti. Ajde mi razjasnite. Prvo ovako, što vi iz vlasti ne kažete? To je odluka Generalne skupštine, rezolucija Generalne skupštine, da se prebaci na Evropsku uniju. I dva, šta može u Savetu bezbednosti da se postigne ako su 3 zemlje koje imaju pravo veta priznale Kosovo? Je li to drugi način da se odloži bilo kakvo rešenje Kosova? Pazite ovako, znači prvo kad je reč o generalnom stanju u međunarodnoj zajednici, odnosno među članovima Ujedinjenih nacija, od 193 člana 84 priznaje Kosovo. 3 se ne zna u kakvom su statusu. Odnosno, nekada su priznale, ali ne glasaju za Kosovo. Evo, naprimjer, to je Egipat. On je zamrzao to priznanje. Peru, on ne glasa za Kosovo. Mađarska ne glasa za Kosovo. Znači, bez obzira što su formalno priznali i što verujem da za njih je mnogo teško da sada promene tu odluku. Ali, znači, to je 84 od 193. Znači, hoću da kažem da Kosovo ne bi moglo da računa na više od 84 glasa u najboljem slučaju. To je apsolutno nedovoljno. Tamo inače treba 2/3. 2/3. Znači, to je manje od polovine. Znači, to je nedovoljno. Međutim, u samom Savetu bezbednosti, prvo, ima 5 stalnih članica. 10 su nestalne članice. Od tih 10 pola priznaje, pola ne priznaje. Znači, vi već u samom savetu imate, znači, 5 priznaje, 5 ne priznaje. A to se menja, pošto se one menjaju. One se menjaju, na 2 godine se menjaju. I sad hoću da kažem, stalne članice se ne menjaju. Znači, postoje 3 koje su priznale i 2 koje nisu priznale. Za nas je sada mnogo bitnije od ovoga da li šta ćemo s ovima što ne priznaju, što su priznali, da vidimo šta ćemo s ovima što ne priznaju. Da sada moramo da balansiramo da slučajno ne dođe tu do neke promjene i zato je i veoma bitan odnos prema Rusiji, Kini i tako dalje. E sad, nismo mi prebacili ovaj dijalog u Brisel. To se desilo, kao što svi znate, kada je Boris Tadić promenio odluku koju je Skupština i vlada donela i kada je u dogovoru sa Catherine Ashton i Evropskom unijom, kada je Srbija i zemlje članice Evropske unije, mi smo podneli tu rezoluciju u Generalnoj skupštini gdje ćemo da prebacimo dijalogu. A zar nije to bilo posle savjetodavnog mišljenja? Jeste, posle. Pa ne, a znate kako je to bilo? Savjetodavno mišljenje je usledilo. I onda je usledila sednica parlamenta i sednica vlade, gdje se pripremao dokument i podneta je prva ta rezolucija, koja je bila drugačija od ove. Znači, gdje se pozivalo da bez obzira na to savjetodavno mišljenje nastavlja se borba i tako dalje. Međutim, ovdje je došlo do te promjene da ja čak mislim da ni ovi iz Ministarstva spoljnih poslova nisu bili obavešteni o tome i povučena je ta rezolucija i podneta nova. U koji se kaže da Generalna skupština prima k znanju savjetodavno mišljenje i pregovori, pošto hoće u Evropsku uniju, prebacuju se na Evropsku uniju. Znači da će se dalji dijalog voditi u Briselu. Prosto je nemoguće da mi sada donesemo novu rezoluciju, jer za to siguran sam ne bi bilo veoma bi teško bilo da se obezbedi većina, naravno zato što je Srbija bila jedan od tih koji su, nije to neko nama nametnuo tu rezoluciju, nego smo mi to tražili, kao što smo tražili savjetodavno mišljenje suda u Hagu. Tako da mislim da je to jedna potpuno nerealni zahtjevi. Ja ovdje mislim da mi imamo tu... Znači, u Savet bezbednosti moglo bi da se vrati kada bi Generalna skupština sa većinom od 96-7... Pa, treba da ima većina od glasalih. Kod njih to nema tako, znate šta, kod njih je to ko dođe na glasanje dođe. Kod njih nema sada većina od ukupnog broja, nego ako dođe 50... Od prisutnih. Od prisutnih. Da, da. I uzdržani se ne računaju. A uzdržani se ne računaju. Znači, samo za ili protiv. Dobro, znači, to nije realno, to je nemoguće. Znate kako kažu, kaže, diplomatija nogama, to se zove kad nisi u sali. Diplomatija nogama. Dobro, gospodine Dačiću, čekaj, Zorane, ajde malo da moramo da se dotaknemo Kosova, kad nam je tu i šef jugoslovenske diplomatije. Hoće da bude u Francuskoj priče o Kosovu? Pa normalno će biti, da. Pa dobro, to je sada priča generalna. Oni ne ulaze u te detalje, znate, i mi isto tako ne ulazimo u detalje. Znači, ono što je generalno, mislim da je ovim što je Vučić uradio, on je stvorio dobru osnovu, olakšao nam je sada poziciju u smislu toga da ti razgovori sada imaju neku potku gde Srbija se jasno vidi da je konstruktivna, da mi nismo na tapetu, tako kažem. I gde sada loptu prebacujemo u drugo dvorište, odnosno gde se očekuje da Kurti sada podhitno, jer znate kad je Borelj objašnjavao tamo u Evropskoj uniji šta su se dogovorili, i on kaže odmah da se formira zajednica svih opština. Sad ovaj jedan pita šta znači to sada odmah, šta je to, ko je to vremenski period. I onda je on rekao odmah. Kaže, pa to ne znači da je sutra, ali nije ni više od 30 dana. Evo već prođe koliko je prošlo dana. Mislim, znate, zato ja to pričam, zato što sam ja potpisao briselski sporazum. Pa to kad imate tako relativizovanje tih kategorija, nikad se ne zna baš kad će to tačno da bude. Ali dobro je da je sada krenuli su ti tehnički razgovori. Taj deo je prvi već dogovoren. Čuli ste da je predsjednik Vučić svuda pričao da što se Srbije tiče nema šta ko da se sikira i da razmišlja da li će Srbija da sprovede nešto što smo prihvatili. Znači, mi smo to oko nestalih lica se dogovorili. Nama je u interesu da se to što pre reši. Ta neka deklaracija je prihvaćena i nacrti, to bi trebalo da bude verifikovano kada sve dvojica, kada se naš predsjednik sa Kurtijem sretne, ja mislim u maju. Druga je sada stvar, oni bi trebalo da izađu sa predlogom statuta zajednice srpskih opština. Gde je nestao taj statut? Stalno se priča da ga je upravljački tim napravio. Nije nestao, nego se možda manje govori o njemu. Nije nestao sigurno. Pa kako će se formirati bez statuta? Pa da, sada sljedeći korak jeste da se predstavi neka verzija statuta. A sad, problem je u tome što smo mi u tom stadijumu bili još pre, ja mislim, 7-8 godina. I što se sad stalno nešto priča o svemu tome, ali nema one, Kurti više nema gde. Zato je sada opasan ovaj trenutak. Zašto? Zato što ako Kurti neće stvarno da realizuje ovaj plan, onda on, jedina mu je šansa da zaoštri situaciju na terenu, da dođe do incidenata, da dođe do hapšenja, da dođe do takve jedne situacije gde će ovo objektivno morati da kaže sačekat ćemo sad neka druga vremena. Zato je i naš apel upravo i bio zaustavite Kurtija, znači da ne dođe do eskalacije jer da ne bude posle kasno. I čuli ste vi, ja sada posle ove emisije idem na sednicu vlade. Vlada će danas imati sednicu u 11 sati gdje će se upravo doneti odluke u smislu operacionalizacije zaključaka iz Raške koji su bili pre neki dan, a kao što se sjećate, zaključci se upravo odnose na tu situaciju. Zajednica srpskih opština odmah pitanje povlačenja kosovske policije sa severa, jer oni pod izgovorom ovakvih kao borbe protiv kriminala, bezbednosti, oni sve više jačaju svoje prisustvo, iako na to nemaju pravo po briselskom sporazumu. I naravno ovaj deo oko tablica, jer znate oni tim netačnim tumačenjem svega onoga što je dogovoreno, postavljanjem nekih rokova, pretnjama ljudi, rizikuju da dovedu do velike eskalacije problema. A sad smo uputili neki najnoviji sporazum u Briselu oko tih tablica. O čemu se tu radi? Dobro, mi imamo tu razne predloge kako da se to pitanje reši. Ne smatramo mi da je to sada zakuvano jednom za svagda. Ali da to postoji, ako će sada neko da oduzima vozila, da maltretira naše ljude, da hapsi ljude i sve to, onda će sigurno naići na recipročne mere i na odgovarajući odgovor Beograda. I naravno, tu dolazimo do tog dela, a koji se tiče mera vlade, to znači da sada vlada svojim zakonskim i podzakonskim aktima mora da pomogne da se ljudi ostanu na Kosovu. Samo da vas pitam, ono što je Vučić najavio sad u Raškoj. Tako je, to je tema. A moje pitanje je zašto Petković sada kad je bio u Briselu nije rekao ovako. Evo vam ga, bez njimi, evo ti statut. Borelj, evo ga, statut naš, idite i usvojite ga. Pa ja to stvarno ne znam sad u kojoj je fazi, da li su već imali to na dnevnom redu ili ne, ali siguran sam, znate, tu je sada, pošto predsjednik Vučić i ja smo u ovoj temi od 2012. godine. Znači sve smo pratili, sve je prošlo kroz naše ruke. Ja sam se tim pitanjem bavio dok sam bio premijer i jednim delom kasnije kao ministar spoljnih poslova. Onda su se promenile te kadrovske pre svega u Prištini, tako da se sada ne bavim konkretno tim pitanjima, ali svakako da što je u posljednjih 10 godina sve što je zapisano, napisano, rečeno, to Vučić zna. Tako da siguran sam da će to sve biti... Zato što od 2013. priča se da je taj statut upravljački tim napravio ga 2018. Znači, naš upravljački. Da, mi smo čekali 5 godina. Od 2018. prošlo je još 5 godina. I nema tog statuta tamo gde treba da ga bude, a po Briselskom sporazumu u vladi Kosova koja treba donese uredbu o formiranju zajednice, ali tako? Slušajte, oni su od samog početka pokušavali da u stvari relativizuju obavezu da mora se formira zajednica srpskih opština. Drugo, da to mora da bude u skladu sa kosovskim ustavom u smislu toga da sad to nije u skladu s ustavom i da samim tim ne treba to da se radi. A u suštini ovdje je reč samo o tome da ako mogu da izbegnu, oni će da izbegnu. Zato je sada na međunarodnoj zajednici da nemaju gde više da... Ali po zvaničnim izjavama i Borelja i Eskobara to ne može da se izgleda. Pa ja isto, mi se nadamo da će to tako da bude, ali... Hoću da vas pitam... Nada umire poslednje. Čekaj, Zorane. Hoću da pitam, gospodine Dačiću, verovatno ste pratili šta je predsjednik Vučić razgovarao sa Srbima, sa Kosova i Metohije u Raškoj. Jedna otprilike izjava koja je odjeknula je ta da je on primetio i da to Srbi moraju da zna, da ostali Srbi, narod u Srbiji mora da zna da je primetio uplašenost kod ljudi i kod Srba na Kosovu. I čuvena je njegova rečenica koja je odjeknula, napadnuli nas naš narod, kod mene neće biti kreni stani i skloni se i povuci se. Ja im nisam ni Milošević, ni Tadić, ni Koštunica. Šta vi mislite o tom? Pa dobro, on je tu mislio na to da, na tu politiku, kako se to nekada govorilo, ono kreni, stani i tako dalje. Ne mislim da je, da su svi ovi koji su spomenjani na isti način bili u situaciji da tako nešto rade. Jer, pazite, kad je reč o... Tu nije bilo jednostavno uopšte govoriti o svemu tome, ni danas nije jednostavno. Jer, znate, kad neko... Lako je sada da mi govorimo... Evidentna je stvar da su Srbi... Uplašeni. Ne samo uplašeni, nego oni žele da znaju kako će Srbija da im pomogne i da li će Srbija da stane iza njih. A Srbija može da stane ekonomski... To nije sporno, ali ako kad se to postavlja pitanje zaštitite nas, vi kad govorite o zaštiti, to se razume da to je jedna vrsta, najvažnija vrsta zaštite jeste bezbednosna. Oni bi najviše volili da dođe vojska. Apsolutno. Pa to je to. U toj varijanti to je moguće uz sukobe sa NATO-om pre svega, a ne sa Prištinom. Jer Priština tu i ne postoji kao neka vojna snaga. Tako da, veoma je komplikovana situacija i zato mislim da treba pratiti tu liniju. Biti čvrst, zalagati se svim silama za mir, a naravno pripremati se za odbranu naših nacionalnih i državnih. Kako je Tito govorio? Spremajmo se kao da će... A ti, Tito i on ste bili u istoj partiji za razliku od mene. Hoće to da iskoristiš. Ne da je Tito je bio u istoj partiji. Da iskoristiš i u prisustvu šefa diplomatije. A ja sam predsjednik te partije Titove. Eto, evo sad ti je odgovorio. I Milorad je bio u toj partiji. I rado ćemo te ponovo vratiti. Pa ne stidim se, šta? Pa ništa, samo kažem što meni prebacuješ Tita. Ja nisam bio u njegovoj partiji. Moraš da shvatiš da su u komunizmu ljudi neka dobro žive. Nacionalnog pomirenja. Kakve sad veze ima da li su dobro živjeli? Pa dobro, pa je. A da vas pitam jednu stvar, kako se gleda vaša emisija? Jeste zadovoljni? Da smo zadovoljni, nego kogod nam dođe, gospodine Dačiću, evo to neka potvrdi Ostojić, kaže da rado dođe u emisiju, da smo gledani, da, evo recimo, mogu vam reći da smo među... Vrlo smo zadovoljni, da skratim. Pa, vrlo smo zadovoljni, ja hoću da kažem da smo posle Pinka i RTS-a, kad je u jutarnjem programu reč, neke analize pokazuju da smo vrlo gledani i da smo to blizu. Zašto da ne pominjem? Pošto ja poznajem obojicu i... Evo, samo mogu da kažem da sam stvarno izuzetno srećan zbog toga što je uopšte neko došao na ideju da vas dvojica to radi. Dakle, bitno je da ti koji su došli na ideju da su oni zadovoljni. Šta smo mi... Da oni nisu zadovoljni, vi ne biste više radili. Dakle, drugo pitanje. Da li oni koji su bili policajci i koji su se skinuli i dali otkaz, mogu da budu ponovo policajci? Pa ja to stvarno sada ne znam. Znači, to ja ne mogu sada da pričam. Kažem još jednom, ja nisam sada direktno uključen u sve to, ali ono što je nesumnjivo to je da mi imamo, zato je bitno da se svim tim stvarima upravlja iz jednog pregovaračkog centra, a to je predsednik Republike. A zašto je to bitno? Bitno je da bismo upravo imali tu vrstu koordinacije, da ne bi sad svako za sebe nešto razgovarao i pregovarao. Znači, sve što smo radili za ovih 10 godina se nalazi u jednom centru, tu je na čelu je predsednik sada u ovom trenutku, nekada je to bio premijer ili tako dalje, predsednik Republike i šef tog koordinacionog centra, gospodin Petković. Tako da mi ostali tu sada pomažemo, ja naravno u skladu sa svojim aktivnostima. Onoga dana ja nisam mogao, Tanja Miščević i ja smo morali da budemo u Beogradu zbog posete španskog ministra, nismo bili na tom sastanku koji je predsednik držao, ali mi već... Danas, evo, imamo sednicu vlade gde će biti... Gde ćete moći da se izjašnjavate. Evo pitanje iz vaše nadležnosti. Kad ste razgovarali sa španskim ministrom, pitate li vi njega zašto ste stali iza onih 11 tačaka evropskog plana na Evropskom savetu, u kojoj postoji tačka broj 4, u redu, nema priznanja, to je zasluga ovih koji nisu priznali. Jel' tako? Oni su tražili da to nema. Zato zbog njih. Ali vi ste podržali tačku 4, jel pitate, zašto ste podržali tačku 4 koja kaže Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj organizaciji? Slušajte, nisu se oni izjašnjavali o tome. Oni su u načelu podržali principe, nisu oni sada se izjašnjavali, a njihov stav je potpuno jasan. Znači, u svemu tome, ovih 5 zemalja oni ne prihvataju promenu tog stava kad je reč o statusu Kosova. Tako da nije to bilo to izjašnjavanje u smislu po tačkama i tačkama, nego su oni pozdravili generalno tu inicijativu. Tako da nema tu nikakve dileme oko stavova tih 5 zemalja. Ništa, da vas pitamo, kao nedavno ste izjavili na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost da je ova, kako se kaže, bezbednostna situacija na Kosovu i Metohiji sve teže i teže. Ili ostajete pri tom? Pa jeste, pa to su naše zvanične ocene i evo to je bila i, to se čulo i sada na sastanku sa Srbima u Raškoj. I imali smo nebrojeni broj incidenata. Ozbiljni. Oni se umnožavaju. To više nisu sada incidenti verbalnog karaktera. Evo sad smo videli da se puca od strane kosovske policije. Stalno neka hapšenja, stalno podizanje tenzije i tu se stvara sada jedno ogromno nezadovoljstvo kod samih, kod Srba. I uz već dugo godina prisutno nepoverenje prema međunarodnoj zajednici, tu se oni sve više obraćaju državnom rukovodstvu sa zahtevom da se njima pomogne i tu sada dolazimo u te vrste problema o kojima sam malo prepričao, na koji način, šta, kako, to su veoma ozbiljne i teške odluke i zato mislim da je veoma bitno da se zna tačno šta Srbija hoće i to je bitno. A znate zašto je bitno i ovo to što sada stalno predsednik govori, neko možda i kaže, a što sad on to govori, ali veoma je bitno, jer on se opredelio za jedan pristup, a to je da nema potpisivanja ovoga predloga. Naravno, po Bečkoj konvenciji, kada predsednik Republike, predsednik vlade ili ministar spoljnih poslova nešto i usmeno prihvate, to se podrazumeva. E sada, on zato uvek kaže, mi smo se dogovorili da prihvatamo implementaciju, osim ove dve stvari. Zato da neki bi neko sutra rekao, on je sve prihvatio. Znači, on to nije prihvatio. A zašto je bitno? Zato što, na primjer, su koristili sada u tužbi, raznim tužbama, su koristili izjave Vuka Draškovića kao ministar spoljnih poslova ili ministar spoljnih poslova Norveške je rekao ne želi, ne treba nam više Grenland i on pripao Danskoj. Mi moramo da najavimo vesti. Probili smo termin vesti. Pozdravljamo menadžment, izvinjavam se, ja sam moj kriv. A vi morate na vladu. Hvala. Hvala vam na zašto. Hvala i Hristos Vaskrsa.